Da li je validno šerijatsko vjenčanje preko video poziva ako se nije u mogućnosti biti zajedno zbog pandemije i zatvorenih granica? <hums> Ovo je jedno sigurno kompleksno pitanje Islamski učenjaci na početku pojave tehnologije telefona, kada nije bilo mogućnosti znači video poziva, smatrali su zabranjenim da se sklapa brak samo putem telefona. U današnje vrijeme napretkom tehnologije znači skoro da sklapanje braka putem telefona i uživo skoro da nema razlike, mi možemo putem znači jednog programa uključiti više osoba i svi jedni druge vide, možemo uključiti znači mladence putem poziva, možemo uključiti svjedoke, možemo uključiti staratelja i svi oni čuju i svi oni vide Tako da s aspekta tog Allah najbolje zna ako bi se to radilo, brak je validan. Ali opet, jednostavno kako ne bi došlo do zloupotrebe, kako ne bi neko nešto pogrešno shvatio, kako se neke stvari možda ne bi jasno definisale, ja preporučujem da se to maksimalno izbjegava osim zaista u nekim vanrednim situacijama, u nekim vandrednim situacijama kada insan e, možda treba da stupi u brak sa određenom osobom kako bi možda uzeo njene papire, pa možda ganjao neku vizu ili nešto slično, tome e, nemoguće da dođe on u mjesto e, boravka njezino ili obrnuto, a prije toga su se vidjeli, prije toga su dogovorili, starateli su dali saglasnost, znači samo taj dio administrativni se završi putem video linka gdje svi imaju mogućnost da se vidu, vide i gdje svi čuju šta Efendija koji vjenčava govori, ako bi se to uradilo, nadam se da je brak ispravan, ako i kako može da se uradi bez toga, svakako da je prioritetniji i bolji.